pred kamerama dela sve u 16. Nije primjereno danas, dan uoči Uskrsa, ovo raditi. Međutim, to je toliki problem da će nam Bog oprostiti da radimo to danas. Ali kada se kamere ugase, druga priča. Razočaran sam, strašno koliko sam razočaran. Pošalje jedan, dva kamiona i ništa ne radi. Pa smo opet podsjetili gradonačelnika da je obećao sanirati divlje odlagalište. Pa ima previše godina da bi me vi furali kao malog Miša. Gotovo, točka. I to, i nemojte više dosađivati jer gubite vrijeme vi i ja. Tko gubi vrijeme, a tko rješava problem? Provjereno, večeras u 22:30 na Novoj TV.